idem tamo roditi. Vladislav Bece, u ime ravnateljstva civilne zaštite, pročelnik područnog ureda civilne zaštite Osijek, Zvonko Brgec, do predsjednik udruge specijalne policije iz Domovinskog. Jugoslavenske narodne armije s pridruženim jedinicama teritorijalne obrane napale šire područje Dalja i Erduta te započele prodor u Dalj. Ivan Horvat, Jovica Matin, Željko Svalina, Petar Kovčalija, Josip Krašte, Ivica Abramović,